Od ponedjeljka ponovno promjene u voznom redu. Prema konavlima će tako doći do promjena na linijama 25 i 27, čiji su polasci usklađeni s polascima linije broj 11. Izmjene u voznom redu istok usklađene su sa općinom Konavle. Ukoliko ponovno dođe do obustave nastave ili ukoliko se svi učenici vrate u školske klupe, može doći i do novih reguliranja. Pojačane su obje jedinice, dorađena je trica, dorađene su osmice i u onim vremenima kada je potrebno imaju oni koji su kao đački. Građani se i dalje znaju žaliti na prepune autobuse. Činjenicom da nema puno zaraženih i da je u velikoj većini vremena se više nego mogu pridržavati one mjere o distanci, većinom se ljudi hvale na tome pridržavanih mjera nošenja maske unutar vozila, dezinfekcije ruku na ulazu, možemo reći da Libertas uspješno obavlja svoj dio posla u zauzdavanju ove epidemije. Iako je broj linija tijekom pandemije značajno smanjen, Grljević je kazao kako ne možemo očekivati smanjenje cijene pokaza jer ona očito ne ovisi o broju linija i polazaka. U principu, ako ćete gledati pokaz od 250 kuna, ako živite u Mokošici i radite negdje da se morate iskrcati na pilama, vas jedna vožnja izađe poprilično jeftino. Mislim da to dođe do 70 klipa po kilometru, po vožnju zapravo, što nije skupo i ne znam da bi iko mogao voziti po takvim cijenama. Na brojne pritužbe korisnika glasnogovornik poručuje kako je prihod od turizma inače amortizirao sve linije, a poboljšanjem gospodarskog aspekta očekuju povratak na staro. Novi vozni red bit će aktivan od ponedjeljka 18. siječnja.